Tko je pravi Vladimir Putin? Enigma koja vlada Rusijom već 20 godina. Kako je siromašni dječak iz malog stana u Sankt Peterburgu postao jedan od najmoćnijih svjetskih vođa? Izvanredna priča o usponu Vladimira Putina na vlast. Od skromnog pukovnika KGB-a preko desne ruke Borisa Jeljcina do u konačnici njegovog izravnog nasljednika. Njegov uži krug, bliski prijatelji i ogorčeni neprijatelji, opisuju njegove često oštre metode. Putin, novi ruski car, samo na Doks TV-u.